Nemčije koji osvaja neka mjesta oko 10. 15. u svjetskom kupu i to je znak da se zaista vrhunski radi u Hrvatskoj, prije svega ski reprezentaciji. Očekivano malobrojna delegacija Kipra, Georgija Epifaniu nosi zastavu ove zemlje i ona se natječe u alpskom skijanju. Teško je pronaći snijeg na Kipru, stoga sve čestitke za